Srećno pozdravljam i hvala na interesu. Kao što znate, Hrvatski suverenisti u jednoj velikoj koaliciji četiri stranke izlaze na lokalne izbore i u gradu Šibeniku i nekoliko jedinica lokalne samouprave, osim grada Šibenika, naravno u Šibensko-kninskoj županiji. Ono što je meni bitno ovdje naglasiti, Hrvatski suverenisti izlaze i sa svojom županijskom listom i nadamo se i tu sjajnom rezultatu. Mi smo, kao ozbiljna politička opcija, pripremili i svoj izborni program, a ovdje ćemo danas, evo, kratko predstaviti osnovne programske smjernice, a kroz kampanju ćemo u 7 navrata predstaviti sve točke našeg programa koji i ima 7 točaka. Nazvali smo ih na jedan način, kako će vjerojatno biti svima razumljivo, Zekinih 7. Jer svi oni koji poznaju mene u Šibeniku, prvo su me upoznali kao po nadimku, a onda tek po imenu i prezimenu. Tako da, evo, budem bliži Šibenčanima, izabrali smo ovaj jedan interesantan naziv, ponavljam, Zekinih 7. A radi se o 7 točaka, evo ja ću ih na brzinu pročitati i kratko objasniti. Prva točka je neka šibenski poduzetnik konačno prodiše, poduzetništvo je jamac prosperiteta Šibenika u 21. stoljeću. Svi znate da bez poduzetništva, bez gospodarstva nema napretka, tako je naravno i vezano u Šibenik, i smatramo da grad Šibenik i Šibensko-kninska županija ne stimuliraju na dovoljan način, u dovoljnom mjeri šibenske poduzetnike, odnosno poduzetnike Šibensko-kninske županije. Druga točka je, nismo vas zaboravili, socijalna kartica, umirovljenici, nezaposleni, ovršeni, blokirani. Ovo je jedna golema skupina koju se nažalost jako rijetko govori u našoj županiji, a radi se o gotovo 30.000 ljudi koji spadaju u kategoriju ovršenih, blokiranih, naravno radi se o tisućama nezaposlenih i o desecima tisuća umirovljenika koji jedva sastavljaju kraj s krajem. Socijalna kartica bit će jedan instrument koji će omogućavati ovim skupinama da lakše preživljavaju s obzirom na svoja iznimno skromna primanja ili čak neki i izostanak primanja. Detaljno je kroz koji dan. Turizam, prilika, izazov i obveza, ulaganje u turističku infrastrukturu, poticaj, revitalizacija. Kad govorimo o turističkoj infrastrukturi, ovdje ćemo opet prezentirati jedan projekt koji je bio okosnica naše prošle kampanje, a to je izgradnja žičara do šibenskih fortifikacija, ali i drugi turistički sadržaj koji moraju biti imperativ. Šibenik, grad sporta, uvijek se hvalimo da smo grad sporta, međutim mi smo grad koji ima iznimno skromnu sportsku infrastrukturu i jedan dio našeg programa se odnosi na izgradnju sportske infrastrukture i na transparentno financiranje sporta. Peta točka, djeca, mladi, obitelj, teme su budućnosti. Ovdje govorimo o, prije svega o demografskoj obnovi i o tome da i lokalna i regionalna samouprava mora iznaći znatno veća sredstva da se pomogne mladima, obiteljima, da ih se stimulira na adekvatan način da zasnivaju obitelj i imaju djecu. Šesta točka, promet i komunalna infrastruktura, grad po mjeri. Dakle, radi se o uređenju grada, da grad Šibenik konačno počne izgledati i sličiti na grad 21. stoljeća. I na posljedku, sedma točka, jako bitna, o kojoj se jako malo govori, naša priroda i kultura su naše najveće blago. Ovdje govorimo o valorizaciji i kulturne i prirodne baštine i to je jedan od naših glavnih, ja bih rekao, brendova koji nažalost nije brendiran. Nazivom Zekinih 7 osnovnih točaka. Za neka pitanja sam spreman, odnosno na raspolaganju. Dakle, novaca ima. Novaca ima ako se grad Šibenik može zadužiti, na primjer, za kino odeon nekoliko desetaka milijuna kuna, ako grad Šibenik može jednom neodgovornom politikom platiti preko 20 milijuna kuna više uređenje tvrđave Svetoga Ivana, onda grad Šibenik mora za ove stvari naći novac, odnosno može. Novaca ima, ali očito se novac troši neadekvatno. Evo, na primjer, ova prva točka koju ću prezentirati kroz koji dan. Šibensko-kninska županija je ove godine svega 950.000 kuna izdvojila za programe pomoći šibenskim poduzetnicima, gospodarstvenicima, odnosno Šibensko-kninske županije, što je od proračuna od 200 milijuna kuna. Dakle, to je pola posta proračuna, niti pola posta.